Zagrebački ogranak HSLS-a Državnom inspektoratu prijavio je Zagrebačku gradsku upravu i gradonačelnika Milana Bandića zbog neispunjavanja osnovnih higijenskih uvjeta u zagrebačkim školama uslijed pojave koronavirusa. Potaknuti nedostatkom higijenskih potrepština u školama, prozivaju njihove osnivače za nemar i ugrožavanje javnog zdravlja. Nabavljam luk za sela i perem ruke lukom. Ako je gradonačelnik Milan Bandić mogao prati ruke pepelom, mogu i zagrebački srednjoškolci. Na društvenim mrežama dijele fotografije sapuna Bandićeva vremena. Ni topla voda više im nije potrebna u zaštiti od koronavirusa. Nažalost, u 90% WC-a nema, samo u 10%. Tu i tamo ima, tu i tamo nema. Većinom ima. Ako ima WC-a, WC papira, onda sapuna uopće nema, tople vode nema. Ima možda u jednom WC-u koji je za ženske. Nema ničeg, ne normalno otići na WC. Po pitanju toga nemamo nikakvih problema. Mislim, dobivamo ono što nam treba. Mislim da ni niko se ni ne boji. Ministrici obrazovanja Bandićeve preporuke nisu smiješne i još jedan put poziva grad da kao osnivač radi svoj posao. Jasno da takve poruke sigurno nisu dobre u vrijeme kad svi moramo pokazati i odgovornost i ozbiljnost ovakve situacije. Naravno i izvršavati ono što su nam zadaće. A zadaća osnivača da zapravo brine u tome da su svi materijalni uvjeti u školama popunjeni. U sindikatu preporod upozoravaju da su iznosi koje grad odjeljuje godinama isti, a troškovi rastu. Neće nas pepeo niti spasiti od korone, a još manje će dakle riješiti ovaj problem, ozbiljan problem o kojem govorimo. Rješenje za taj problem je jedino da se osiguraju odgovarajuća sredstva i da se državni pedagoški standard poštuje upravo onako kako je zamišljen. Zagrebački HSLS je na sve reagirao prijavom protiv gradske uprave i gradonačelnika sanitarnoj inspekciji, koja je na naš upit odgovorila da provodi redoviti nadzor. Sanitarna inspekcija Državnog inspektorata u okviru svog redovitog rada provodi inspekcijske nadzore i u odgojno-obrazovnim ustanovama, s ciljem kontrole provođenja mjera za zaštitu pučanstva od zaraznih bolesti. SDP-o Gordan Maras, koji je već prozvao gradonačelnika, smatra da bi 40 milijuna kuna godišnje pokrilo sve potrebe, jer sada tu razliku nadomještaju sami roditelji. I sad neka gradonačelnik Bandić kaže svojim sugrađanima da jedan spomenik ili dve fontane vrijede više nego zdravstvo. Prilike 150-160 tisuća polaznika i sad možete i sami procijeniti koliko je tu biti i ugroženo njihovo zdravlje. Iz grada pak poručuju da kao osnivači vode brigu o opremljenosti, doznačujući novac, ali da je na ravnateljima kako će ga utrošiti. Kažu da je Gradski ured za obrazovanje sve dopisom upozorio na pojačanu kontrolu dostupnosti i eventualnu nadopunu higijenskih potrepština, te zatraži organizaciju roditeljskih sastanaka na kojima će ravnatelji izvijestiti roditelje o namjerama protiv koronavirusa. Anja Perković, N1 Zagreb.